Ako vas je opržilo sunce, nažalost nema magičnog lijeka, ali se opekline svakako mogu znatno smanjiti i ublažiti na više načina. Prvi je hladna kupka, u koju možete staviti soda bikarbonu koja ublažava svrbež i upale ili jabučni ocat koji će uspostaviti pH ravnotežu kože. Zatim tu su zobene pahuljice koje možete usitniti u prah, pomiješati sa jogurtom i namazati na tijelo ili prah staviti u hladnu kupku. Još jedan dobar način za ublažavanje opeklina su krumpiri, čiji škrob pomaže izvlačenju topline i smanjenju boli. Krumpir naribate i iskoristite ga kao oblog. Slično krumpiru imamo i svježe krastavce koja u sebi imaju analgetska i antioksidativna svojstva. Krastavce ohladimo, zatim ih usitnimo u blenderu dok ne dobijemo kremastu smjesu koju namažemo na opečena područja. Zadnji, ali možda i najbolje poznat je med, koji kada se nanese na kožu izvlači tekućinu iz tkiva, čime čisti ranu i ubrzava stvaranje novih stanica. Namažite med na opečeno mjesto i omotajte gazom.